Imanje. I još jednom dobro večer. Evo ima nas iz Graca, iz Srbije, Crne Gore, Makedonije, Slovenije. Budu nekad iz Brazila, Rusije. Hrvatske naravno, Mađarske, Mađari nas isto slušaju. Moje ime je Balint Varga. Evo da na Igora sam i mislio iz Rusije. I večeras imamo webinar kao i svaki ponedjeljak. Ovo je 10. mjesec 2018. godine, 8. deseti i od 20 do 21 sat vam dajemo sve nove informacije, a onima koji su prvi puta dajemo osnovne informacije što se tiče Skyway projekta, da dobiju ono što je najvažnije, znači da mogu razmisliti da da mogu investirati u ovaj projekt, naravno ako im se svidi, kao i nama, i ostalim investitorima, 350.000 investitora je već investiralo u Skyway. Jedan prekrasan projekat, kao što i vidite, jedna nova vrsta transportna, jedna nova generacija transporta, da se bolje izrazim, koja osigurava putnicima da stignu sa iz jednog grada ili iz jedne jednog mjesta na željeno mjesto i lokaciju u najkraćem mogućem roku, pa čak i brže i od aviona, a naravno da taj transport, da taj put e, bude e, osim što je brz, da bude i siguran jer danas znamo koliko ljudi pogine na prometnicama i mislimo da je sigurnost najvažnija od svega toga. Ova kompanija je nastala 2014. godine, ali sama ideja datira već iz daleke već više od 40 godina, gospodin Junicki je tada već razmišljao da bi trebalo nešto uraditi u rješavanju problema prometnih gužvi i 40 godina njegovog rada se ispostavilo da je u pravom trenutku, u pravo vrijeme pokrenio ovu kompaniju i uz pomoć malih investitora, crowdfunding vrsta investicije, su uspjeli nešto napraviti do danas. Vi koji pratite Facebook grupu mogli ste vidjeti nekoliko vozila koje je ova tvrtka ajmo reći u zadnje dvije godine napravila i pokrenula jedan veliki svjetski projekt. A mi se sada nalazimo u 12. fazi od 15 faza koliko je potrebno da se projekt završi i da kompanija izađe i na svjetsku burzu. A on informacija je ta da je 12. faza pred završetkom i sljedeći tjedan bi trebali dobiti informaciju, ovo je sad neslužbeno, da nam kažu da li ulazimo u 13., 14. ili možda u 15. fazu. Ove dana su bili pregovori u Ujedinjenim Arabskim Emiratima, gdje se razgovaralo osim o ovom projektu koji je sada prvoga desetog postavljen je kamen temeljac i već skoro mjesec dana se radi na tom projektu. Nažalost službenih informacija još nema, ali gospodin Junicki ima vjerojatno velike razloge, jer pričat ću vam, daću vam informacije šta se sve događa u ovome svijetu i koliko SkyWay ima i protivnika, konkurencije. Ali oni su i računali na to i unatoč svim tim problemima koje, koje vuku za sobom i silnim sudovima na kojima moraju biti prisutni jer konkurencije nikada ne spava. Evo možete vidjeti Unibike sa dva sjedala, Unibus sa 14, Unibus sa 48, Unicar sa 18, onda još jedan Unicar sa 6 mjesta, pa Uniwind sa 2, Unitrak teretni, Unibus sa 6 koji ide 500 na sat, zatim ovaj, ovo je simbolično stavljeno kao most, ali se misli na novu tehnologiju strune, odnosno žice, koja je tanka veličine mobitela, a teoretski može do 7 km i gradit će se 2-3 km dakle, razmak između stupova. Zatim, dron koji može do tonu i pol tereta povući onda mali dronovi koje smo imali prilike vidjeti u minsku odnosno u ekoteknoparku parku prije dva mjeseca i juni mobil, mobil vozilo za prijevoz osobe sa posebnim potrebama i gdje sami mogu se doći do sa invalidskim kolicima doći do vozač, vozačkog sjedala i sami upravljati vozilom. Dakle, to je ono što je SkyV u zadnje dvije godine stvorio, a nas 18 koji smo bili u Ekotehnoparku 4.8. ove godine, mogli smo i vidjeti, mogli smo se voziti, svi smo se vozili, neki čak i dva put, u ovim vozilima, znači uživo vidjeti ovu tehnologiju, pet trasa koje su izgrađene i sada se ta peta trasa koja je započeta upravo sa ovom tankom tehnologijom specijalna čelična legura i ona se sada gradi vidjeli ste jedan kratak video o tome dakle stvarno puno toga je napravljeno nama koji smo nestrpljivi koji želimo što prije vidjeti neku zaradu od naše investicije će biti ponuđene neke mogućnosti čak i prije izlaska na burzu i moći će svatko tko želi prodati svoje dionice ranije, upravo zato što investitori iz Emirata žele otkupiti veliki broj dionice od malih dioničara i to će oni napraviti jer ako je netko kupio za 1, 2, 3 centa, i ako dobije ponudu 5 ili 10 centa, mnogi od vas će htjeti prodati svoje dionice. Ali bit će i onih koji će željeti sačuvati dionice i sačekati izlazak burzu i prodati za 1 dolar. A naravno bit će i onih koji će sačuvati svoje dionice ili makar veći dio i ostaviti sebi dividendu, a čim ciljani projekti krenu u izgradnju i ovaj projekt u Emiratima se predviđa da će biti završen za komercijalnu upotrebu i već za osim testiranja, znači za vožnju, negdje krajem ljeta sljedeće godine i tu ide 25 km, kasnije 60 km i onda će još dobiti jednu dodatnu dionicu gdje će biti prijevoz u cijevima ali ne u onim vakumiranim cijevima tako da će transport biti 150 na sat za gradski teretni program 500 km za prijevoz putnika u putničkom putničkom prometu i 1250 km to će biti završna ali to će već ići na 400 milijuna dolara projekt. Projekt se nalazi u okrugu Šarijah, znači nešto sjeverno od Dubaja. I tu je osigurano zemljište od 750 milijuna dolara, to je vlada Emirata ustupila i isprojektirano sve, znači počela je gradnja. Mi smo rekli kada budemo mogli nešto vidjeti i snimiti, onda ćemo odletiti u Dubaji, malo obići ta mjesta, uslikati, usnimiti, kao što smo bili sada u Berlinu na svjetskom sajmu Inotrans i kao što smo bili i vozili se u ovim vozilima u Marini Gorka, u našem parku u Bjelorusiji. Uglavnom, oni skeptici koji su pisali blogove i tako razne članke, da li će to postojati, da je to sve tako farsa i sve, nešto u zadnje vrijeme su utihnuli, jer sada jednostavno ispali bi jako glupi ako bi pisali opet takve stvari. Jer je sada 5000 ljudi vidjelo ovu tehnologiju u ekoparku. Parku. ne znam u Berlinu koliko je posjetitelja bilo. Bilo je 1300 izlagača iz 60 zemalja. A ne moram ponavljati već da je Skyway štand bio uvijek pun. Mi smo zadnji dan bili kada bi trebao biti najmanji interes, ali kako smo došli tamo nešto poslije 9 sati do 17 sati dok nije puhnuo onaj veliki vjetar i dok, jer u 18 je e, i sajam bio i završen znači do 17 sati je non stop bilo više ljudi je, morali ste čekati i gurati se da se možete uslikati ili sjesti u unibus to sve pokazuje da vlada jedan veliki interes za Skyway tehnologiju, a naravno interes i konkurencije da spreči koliko god je to moguće. Pa evo informacija da je u, na Krimu, jel, to je Ruska federacija u gradu Sevastopolju, Skyway je dobio i tamo jedan sud tužili su novinare zato što su jako loše pisali o u Skywayu i sad će oni morati platiti kaznu i svu štetu koju su nanijeli imamo još jednu informaciju vjerojatno ste već i pročitali da je zamrznuta indonezijska tvrtka i to čovjek koji je vodio tamo Indonežanin Skyway filijalu, da tako kažem, Madina Tul Fathil, utvrđena je činjenica da je pronevjerio fond za Skyway poduzeće i za Skyway tehnologiju u Indonezije. Tako da trenutno je zamrznuta ta, ta, ta sestrinska firma tamo, ali Skyway je otvoren za suradnju i zajednički razvoj za sve projekte i za financiranje sa svim ostalim partnerima u Indoneziji. <gled> dakle, uvijek ima neko ko će možda staviti neki novčić u džep i onda potkupiti nekog direktora, pa staviti negativne komentare u novine ili kada se Skyway ide u pregovore sa nekim kompanijama. Nažalost, uvijek ima i takvih stvari. Ali evo, Skyway se bori, švicarski projekt je u tijeku da se pokrene i tamo. A Emirati su nam sada najbitniji jer poslije ovoga projekta ide i projekt onaj znate u Abu Dhabiju da se nastavi. A ja vjerujem da će ove sljedeće godine biti pokrenuto dovoljno projekata da kompanija može izaći van na svjetsku burzu i onda nema nikakvih prepreka da u 2020. i izađe na, na londonsku i Tokisku burzu. Ali vidit ćemo sada kako napreduju ovi projekti. Ima jako mnogo interesa. Mi smo sada sa Kristijanom bili u nekoliko novih gradova gdje nismo do sada radili. Suradnja je bila preko interneta, a to je Podgorica, Crna Gora, zatim Skoplje, Makedonija. U Vranju smo bili isto sa jednom mladom perspektivnom grupom i drago mi je da sam i upoznao i te suradnike. Vidjeli ste plan, ovaj mjesec je isto dosta gust, sad će biti sljedeći tjedan Ljubljana, Rijeka i Zagreb zatim subotica i novi Sad i krajem mjeseca beč i naravno u osijeku ćemo isto ovaj tjedan u četvrtak imati i na taj način da upotpunimo a vidit ćemo sljedeći mjesec možda opet bude skopje i možda i split napravit ćemo plan sa partnerima a ono što je najbitnije irina volkova je dala jednu informaciju ona je član upravnog odbora Skyway Capitala i rekla je da će uskoro najaviti, a mogli bi već sljedeći tjedan znati točan datum kada idemo u 13. 14. ili 15. fazu. Zato iskoristimo još ovo kratko vrijeme u 12. fazi. Za sve vas koji želite još eventualno dokupiti sebi jedan ili više paketa i novim investitorima. U 12. fazi je diskont od 1 naprema 17 do 1 naprema 8-10. Dakle, još uvijek je zanimljiv diskont. Biće mirjena i Beograd, izostavio sam ga, ali bit će početkom 11. mjeseca i Beograd, naravno. Tu gdje idemo redovito, onda obično i zaboravim. Skyway trenutno ima 77 patenata i certifikata. Uglavnom su to patenti iz važnih država, Australija, Kina, Japan, 23 zemlje Europske unije, svjetski patent u Americi imamo, isto zaštićen patent Unibusa i to je jako važno. Sudjelovali su u na 16 svjetskih sajmova. Ovaj Inotrans je bio sada 16. sajam. Dubaj, Indija, Indonezija. E, dakle, e, dosta e, su uložili u te sajmove. Ali to je jedan od najboljih reklama da se pročuje za e, Skyway. Skyway je mlada kompanija, ali ima... E, takav put da može izgraditi tako veliku infrastrukturu i toliko puno projekata da može postati najveća građevinska kompanija na svijetu i mi vjerujemo da to i hoće i biti. <coughs> Ministarstvo transporta Rusije je uvrstilo u svoj zakon kao inovativni transport žičane tehnologije to je jako važan podatak, to možemo reći da je, u, da je legaliziran ovaj način transporta u Rusiji. Dakle, potpuno priznat i to je junickom izuzetno važno i to znači da u Rusiji nema nikakvih prepreka što se tiče izgradnje. Mi sa nestrpljenjem čekamo i Jekaterinburg, 11. mjesec ako uspiju dobiti taj Expo u 2025. godini, oni su spremni investirati 2,1 milijardu dolara u Skyway projekt i da će prednost ispred metroa, jer taj grad od gotovo milijun i pol stanovnika želi modernizirati i naravno dočekati spremno sve posjetitelje, turiste koji će doći na taj ekspo. I zaboravio sam reći Ujedinjeni Arapski Emirati su spremni investirati 50 milijardi dolara u projekte u Emiratima a on, oni su jedna od najperspektivnijih zemalja koji to mogu i učiniti. Njihov uvjet je samo da na ovih 60 km vide koliko je efikasan Skyway i ta tehnologija da li podnosi tu tropsku vrućinu i da li podnosi pijesak. Dakle, ako to sve bude prošlo, onda ćemo u Emiratima imati izuzetno velike projekte u startu. Ima puno zemalja i puno gradova koji su zainteresirani. To često spominjemo na našim info sastancima. <clears throat> i svima se sviđa jer ova tehnologija nudi, kao što sam rekao i na samom početku, jednu inovativnu sigurnost. Dakle, kada je pogledali smo onaj video da Unibus od 500 na sat juri šumom i Jelen samo onako krajičkom oka pogleda da je nešto proletilo i ne, ne šteti prirodi. Osim što ne zagađuje okolinu, podignuto je na 15-20 metara visine i na taj način dakle, prirodu ostavlja onako čistom i priroda je jako ranjiva, jako puno životinja strada pod kotačima automobila i vlakova, a upravo ova tehnologija omogućuje da se sve to sačuva na jedan način koji neće narušiti sigurnosni ljudi, a ljudi koji budu putovali imaju panoramski krov i mogu uživati u putovanju ili se zabavljati, ono što većina i radi, putem interneta mogu pratiti sve što se događa oko njih i uživati jednostavno u putovanju. Mene mnogi ljudi kojima spomenem čime se bavim Pitaju, a kako će se to odraziti na željeznicu, kako će to moći ići na željezničkim prugama. Dakle, treba odmah objasniti ljudima da neće ni na asfaltu, ni na postojećoj željeznici, nego kompletna nova infrastruktura će se graditi i na toj infrastrukturi koja će sve više i više se umrežavati, povećavati, diljem Europe, Azije kasnije odnosno već uskoro i na kontinentu južne Amerike, kasnije i na sjeverne Amerike, Australija, Afrika, dakle jednostavno cijeli svijet može biti povezan sa ovom tehnologijom i imati jedan jako siguran i brz transport. Gospodin Junijski koga su mnogi naši suradnici sada, bilo nas je 60-ak iz naše regije u Berlinu, mogli ste se e, slikati sa njim, upoznati ga, dakle jedan vrhunski stručnjak koji ne sumnjam da neće dobiti jednog dana i Nobelovu nagradu. Više od 700 visoko kvalificiranih stručnjaka radi sa njim i e, to je sada već e, nije mala stvar i mislim da ide prema nečem jako veliko svjetskom ozbiljnom projektu. Sam način transporta koji danas imamo, mi kažemo imamo moderne automobile, sve, ali infrastruktura nije mogla pratiti ovaj trend. I onda dolazi do velikih zagušenja, dolazi do niza prometnih nesreća. Dolazi do toga da mnogi putnici postanu invalidi, mlade osobe ostanu bez života i to je ponuklo Junickog još u 50. i 60. godina da počne razmišljati o tome. Ja sam baš danas gledao jedan video kako ljudi uskaču u Indiji, u vlak koji možda još ide 20-30 na sat, i to je stvarno jedna lutrija da, da mogu sjesti da mogu putovati, jer se mora putovati. A osim toga, zagađenje je isto jako važno. Mnogi europski gradovi su krenuli ka tome da prvo će izbacivati dizelaše, recimo Frankfurt, Stuttgart. Dano im je u njihove ruke, sud je tako u Njemačkoj odlučio, da sami odlučuju koji gradovi će ko, koje dizelaše izbaciti iz prometa. Dakle, u Frankfurt već za nekoliko mjeseci, točnije u drugom mjesecu sljedeće godine, sa Euro 4 dizelom nećete moći voziti. Euro 5 za godinu dana neće moći voziti, dakle ako imate Euro 6, Euro 7, onda još možete ići u Frankfurt. To će sve biti e, više e, više će se stiskati, za koju godinu će i benzince isto tako i ostaje nam električni automobili ili možda na vodik ili nešto treće. Ali kao što vidite, automobilska industrija, nemamo proizvođača koji ne priprema ili već koji nema električna vozila i to 100% električna. Sva naša vozila od samih početaka je to tako, bilo i rađeno, već 2001. je Junitski počeo raditi testiranja i sva vozila idu na električni pogon posebnom tehnologijom koja omogućuje izuzetno niski, nisko trenje i nisku aerodinamičnost. Dakle, aerodinamika se ne može mjeriti sa osobnim automobilima jer je toliko bolja. CX iznosi 0.06, dok neki sportski automobili imaju 0.28. I iz tog razloga troše izuzetno malo, a mnoga ova vozila su inženjeri dizajnirali, ne dizajneri, i zato izgledaju možda malo futuristički. Ali kad pogledamo unatrag povijesti, Puno je bilo automobila, na primjer, koji su izgledali futuristički, nekad u filmovima, a danas sve nam je to jednostavno normalno. Već sam spomenuo da su patenti zaštićeni u mnogim zemljama i to će se dalje raditi, trenutno 77 patenata. Tvornica u Minsku, to je baš grad u Minsku, Nedavno su bili naši suradnici iz Mađarske tamo, na ovoj donjoj slici, dvojica mojih kolega su posjetili tvornicu. E, Imam malo serijsku proizvodnju i može između 5 i 10 vozila e, proizvesti svaki mjesec. To je dovoljno sada za ove predstojeće projekte, a znamo da imamo informaciju da je projekt od 100 milijuna dolara u Slovačkoj čeka na izvršenje čim bude bilo potrebe, rekli su oko šest mjeseci je potrebno da se tvornica opskrbi i da krene u proizvodnju, a to će biti za sve europske projekte. Ekotehnopark u Marini Gorka kod Minska u Bjelorusiji se nalazi na 36 hektara i do sada je uloženo oko 350 milijuna dolara u njega još ga treba završavati i evo sada je već ovo bio čini mi se treći eko fest gdje smo stvarno mogli puno toga vidjeti tamo i upoznati tehnologiju i naravno sjesti u ova vozila i provozati se malo da osjetimo kako je to tehnologija kojom junitski radi ne postoji nigdje u svijetu Dakle, jedna sasvim nova tehnologija prijevoza transporta, robe i putnika i još nemamo nikakvu konkurenciju u ovome segmentu, ali u prijevozu imamo i zato se i događaju takve stvari. Osim toga, opskrba električnom energijom će se za svaki projekt predlagati sa vjetro i solarnim elektranama, a Pošto sam već rekao da ova vozila troše izuzetno malo električne energije imaće i će ovi generatori struje sasvim dovoljno, čak i višak struje koji će se moći koristiti za nešto. Recimo jedan prosječni prosječna brzina od 100 km na sat kod Uni bajka 3,2 kW troši. Dakle, dok prijeđe 100 km i to izgleda baš nevjerojatno. Kapacitet je isto nevjerojatan jer u jednom satu može 7200 ljudi na jednoj trasi prevesti ili 120 u jednoj minuti. Unibus koji može prevoziti 14 osoba troši 9,9 kW na 100 km kad brzinom od 100 km na sat, i prevozi u satu 50.400 putnika ili u danu 1 milijun. A to je sasvim dovoljno za jedan ogroman višemilijunski grad poput Londona ili Pariza. Evo tu je ova strunska tehnologija, žičana tehnologija, koja se proteže. Dakle, radit će se i sigurnosti 2-3 km, ali... Junitski je to predstavio da se može čak do 7 km, ali nema potreba za time, uvijek je bolje sigurnije. I naravno idu dva kabla, znači to je još jedna dodatna sigurnost. U slučaju da u slučaju se nešto dogodi sa jednim kablom, još uvijek drugi kabel može znači, izvući i izdržati. Otprilike te takve debljine, znači 6 puta jača, čvršća od čelika, jedna posebna legura. To je sada isto bilo u Berlinu snimljeno. I naravno tamo u Berlinu, odnosno u Minsku, smo mogli i vidjeti ova vozila. Unicar, Univind. Dron smo mogli vidjeti koji tonu i pol tereta prevozi to je potpuno njihov proizvod, 4,2 milijuna dolara ih je koštao. Oni će takve dronove još proizvoditi i za prodaju, ali će služiti prvenstveno njima za dovršavanje ciljanih projekata, jer su do sada planirali sa helikopterima, ali sam najam helikoptera je puno i skuplje. Unimobil, novo vozilo koje je prije nekih mjesec dana predstavljeno, nešto prije Berlina otprilike 7 dana i to je vozilo za prijevoz dakle osobe sa posebnim potrebama i prvo vozilo na svijetu gdje može vozač sam pristupiti na vozačko mjesto ima još jedno mjesto mogu biti dva invalida a može i biti jedan koji vozi a drugi ne mora biti invalid 220 V za 10 sati napuni bateriju 120 km je radijus kretanja i 100 km na sat. Dakle, za gradski prijevoz za jedan čitav dan sasvim dovoljno i već ima jako velik interes, pa mnogi su i pitali da li će junitski proizvoditi za obične automobile, dakle za sve ostale, za zdrave osobe. Skyway će ponuditi svjetskim lukama i tehnologiju, već je i ponudio u Indiji i u Emiratima, takozvani Unicont, vozilo koje prevozi kontejnere, a kapacitet je 17 sati, istovar jednog velikog prekooceanskog teretnog broda. Dakle, na taj način može pomoći svjetskim lukama da se ubrza, pražnjenje, odnosno utovar robe i na taj način još omogućuje jeftiniji prijevoz. Tehnologija je posebna, dakle sama šina je drugačija. Čelična glava, tijelo šine ispunjeno betonskog umiranom smjesom, 250 čeličnih sajli, dvije cijevi ispod, jedna je za široko pojasni internet, naredbu za vožnju će dobijat putem blockchain tehnologije i druga cijev je za napajanje i na taj način dobiva električnu energiju. Infrastruktura, već smo spomenuli, nema ništa na tlu, radi sigurnosti, podignuto 10, 20, čak i do 35 metara, moderne stanice koje ćemo uskoro vidjeti u Emiratima, ovdje je već je tako i napravljena ova skica, u pjesku. Sigurnosni sustav ovih vozila je isto jako bitan. Znači, sva vozila su opskrbljena dodatnim akumulatorom da može još 20-30 minuta voziti bez struje. Komunikacijski sistem, GPS, pozicija i sigurnosni sustav ako ide određenom brzinom, i ispred sebe najlazi na vozilo koje se kreće sporije, automatski usporava. A ako stoji vozilo, onda naglo koči, zaustavlja se da se ne, ne bi moglo sudariti. Sva vozila idu samo u jednom pravcu. U slučaju kvara, vozilo može pogurati onoga ispred sebe, dva vozila do sljedećeg odredišta i na taj način da se ne zaustavi promet. Što se tiče cijena, SkyWay trase će se graditi u svijetu po cijeni od 1 do 5 milijuna dolara. Jako ovisi o konfiguraciji tla, da li je u gradu, da li je van grada, ali u prosjeku od klasične željeznice koju mnoge zemlje na našim područjima sada užurbano grade i rade, jer misle da je to nešto najmodernije, SkyWay je duplo jeftiniji, a puno učinkovitiji. Od kamionskog prometa je četiri puta jeftiniji, a od metroa 8 do 10 puta, a od moderne magnetske željeznice čak i do 20 puta je jeftinije što se tiče investicije u startu. Što se tiče ekologije, isto je SkyWay u velikoj prednosti, a održavanje, odnosno amortizacija, evo možete vidjeti, razlika je isto očita, Dakle, sve ide u prilog. I na, na kraju sigurnost je najjača u Skywayu. <clears throat> Kao već sam spomenio, neki sajmovi poput Dubaja urodili su plodom. M što je iz 160 zemalja bilo posjećeno, pa su svi mogli vidjeti taj štand. Ne znam u Berlinu iz koliko zemalja, ali praktički iz čitog svijeta su bili i izgledači posjetitelji, ali e, mnogi ozbiljni investitori su vidjeli ovu tehnologiju, prepoznali kao jednu buduću šansu, tako da smo mi našu 11. fazu e, preskočili jer su investitori kupili 11. fazu. Vjerojatno ćemo sljedeći tjedan znati da li su kupili još i 13. 14. fazu, možda i 15. dakle uskoro ćemo znati i o tome. U Berlinu na transajmu je prvenstveno su predstavili dva vozila, UniCar sa 18 i UniBus sa ovdje nećemo video moći pokrenuti. UniBus sa šest sjedala i kao što sam rekao to su dizajneri radili dizajn odnosno, inženjeri radili dizajn, ne dizajneri, i s tog razloga je taj koeficijent otpora zraka tako malen, a oni koji su tovarili tamo na sajmu su rekli, svi su izlagači donijeli neke vlakove, jedino su u Bjelorusi donijeli raketu. Evo, baš doslovno izgleda kao raketa, ima jedan špic kao dupin, i aerodinamika je izuzetna i na taj način može bešumno uz ogromnu brzinu, to je 500 na sat, ako je netko od vas putovao, pa mogu je samo avionom, jer osobni automobili baš i ne idu tom brzinom, tu negdje Bentley do 400 km, ali on u tom trenutku troši toliko goriva da može samo nekoliko minuta. Negdje oko 90-100 litara goriva, kažu da troši Bentley ako ide 420 na sat. Dakle, nevjerojatno. A ovo vozilo troši ekvivalent struje kao da troši 8 litara dizela. Dakle, što se toga tiče, je fantastično. Iznutra izgleda futuristički, odnosno po meni izgleda kao da se vozite u jednom novom avionu, poslovnoj klasi, sve moderno, lijepo, imate touch screen, osjetljiv na dodir, gdje si možete podesiti temperaturu, grijanje, hlađenje sjedala, masaža sjedala, ventilaciju, smanjiti svjetlo, gledati gdje se nalazite, kojom brzinom naravno putujete i još mnoge ostale prednosti. A evo kako izgleda jedan kotač, dakle ovo je kotač u sredini je elektromotor i kočnica i na taj način objedinjuje sve u jednom, nema prijenosa, nema mijenjača, spojke i to je jedan od razloga zašto toliko malo troši. Šest vrata ima, ima odjeljak za prtljagu gdje možete staviti naprijed šest srednji torbi ili četiri velike putne torbe i nazad isto toliko. Dakle, sasvim dovoljno za jedno dugačko putovanje ako krenete ne znam, iz Zagreba, Beograda i želite otići negdje u Barcelonu, bit ćete tamo vrlo brzo i možete ići na ljetovanje i odmor. <kliči> Unutrašnjost je lijepo, iako su to Rusi, to nije Pininfarina radio, nisu rekaro sjedala, ali su izuzetno udobna, lijepa i nitko nije ostao ravnodušan. Svatko je snimao video, svatko se slikao u vozilima. A ova slika nam govori više od tisuću riječi, koliko je drugačiji ovaj način transporta i prijevoza u odnosu na klasične prijevoze. Ciljani projekti u Indiji možemo spomenuti tri projekta 926 milijuna dolara. Sam ministar prometa Indije je bio prisutan u Minsku to je dogovoreno i isfinancirano. Tisuću ljudi će raditi na tom projektu i tri godine će biti potrebno da se završi taj projekt. Zatim projekti u, na sjeveru Indije kod Dalai Lame, od njegove rezidencije do Hangra aerodroma, to je neki 14-15 km, zatim projekti u Indiji e, pametni gradovi. E, Skyway nudi jedno rješenje za sigurno i čisto življenje gdje se neće zagađivati, dakle ovako kuće sa okućnicama ili neboderi gdje će biti stanovi. Samo Indija želi 90 takih pametnih gradova izgraditi, a u Emiratima znamo da je isfinanciran projekt. Projekt je završen, sada se rade ti pripremni radovi, dozvole u Abu Dabiju i mislim da ćemo iduće godine osim u Dubaji morati skoknuti i do Abu Dhabija, da malo poslikamo šta su napravili ovdje. Evo tu već možete vidjeti tehnologiju do 2 km, nitko na svijetu trenutno to nema da poveže ove zgrade. Svi ostali mogu sa čamcima ili sa mostovima povezivati, ali to je nepraktično, ne izgleda lijepo i naravno puno, puno skuplje od Skyway rješenja. Sljedeći projekti koji se dogovaraju, danas sam malo letimično pogledao jedan današnji webinar, i tamo se govori o ogromnim milijardama koje su u fazi pregovora. Ja ću spomenuti samo one koji su već i potpisani, već koji su došli do te faze, da se ove ili sljedeće godine mogu graditi. A to su projekti u Brazilu, Uruguaju, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija, Talin, glavni grad, to će uskoro ići, Kazahstan. Kazahstanu imamo tri projekta. Italija će biti jedna posebna priča. Vi ćete se iznenaditi kada Junitski bude počeo objavljivati italijanske projekte. Ja vjerujem da ovog trenutka imamo oko 30 projekata u Italiji sa kojima se pregovara, a nažalost, ona nesreća što se je dogodila, je upravo pridonila tome da se političari okrenu jednoj novoj tehnologiji, sigurnoj tehnologiji i osim ona dva projekta kod Milana, bit će ih mnogo, mnogo, to smo evo, baš sada u Berlinu razgovarali sa jednim Italijanom. U Njemačkoj projekti Švicarska San Bernardino trenutno se pregovara da povećaju taj projekt, jer je dosta mali, nije toliko isplativ, 10 milijuna dolara. On je isfinanciran, ali možda će ga malo pojačati. San Marino, znamo da je delegacija bila, poslali su najvećeg talijanskog stručnjaka, projektanta, i on je rekao da je Skyway najbolje moguće rješenje za 35.000 stanovnika, jer tu ništa drugo ne mogu riješiti, to je mali, zgusnuti grad i država. Jel? Turskoj imamo onaj projekt Ski centar, isto kao i Švicarska. I Argentina, znamo da je potpisan ugovor sada 4.8. Isto kao i Švicarska u Minsku. I projekt će ići čak do 500 milijuna dolara teretni projekt, teretni program za, za proizvodnju litijuma, znači prijevoz litija iz tuk, proizvo, Odno, iz rudnika do proizvodnje. U što mi investiramo, vidjeli ste sada kako je ovo tehnologija, ja mislim da nikoga ne može ostati ravnodušnim. Oni koji su prvih godinu dana investirali imali su još jedno, jednu stvar, a to je izuzetno veliki rizik. Da li će to uopće i da li će uopće park moći napraviti? jer je onda tek postavljen kamen temeljac. A tu negdje od 2016. smo već mogli vidjeti Unibike prvi pa jednu trasu Eko Parka, pa su došli katalozi, a sada već u 2018. godini baratamo sa 130 ciljanih projekata. Baratamo da je počela prva granja komercijalnog u Emiratima iznad Dubaja, Možemo reći da smo bili na 16 svjetskih sajmova, predstavili se čitavom svijetu. Još uvijek ima milijarde ljudi koji ne znaju za Skyway, ali sada je rizik što se toga tiče, više vremenski rizik. Dakle, možda smo očekivali da ćemo za godinu dana naše dionice usto stručiti. E sad možda ćemo čekati još godinu ili dvije, ali možemo priznati da rizik što se tiče projekata više nije jer je implementiran kreće izgradnja i imamo komercijalne proizvode koji su odmah dostupni za razliku od nekih koji su htjeli napraviti nešto futuristički a u stvari imaju teoriju i onda se stavljaju takvi neki videomaterijali na web stranicu na YouTube i onda ljudi misle a to je tako nešto. Skyway je sada već komercijalni proizvod koji može ići u izgradnju i sutra se možete voziti sa njime. Ja vjerujem iduće godine da ćemo se već u Dubaju moći provozati, platiti kartu i voziti se sa Unibusom. Rekao sam na početku, da se firma odlučila za crowdfunding. Nekima je to nepoznanica, a neke države, neki gradove, gradovi već to koriste jako dugo. U biti to je jedno skupno investiranje. Podijeli se projekt na više ljudi, negdje se sudjeluje sa 50, negdje 500 evo u našem slučaju već 350 tisuća ljudi investira, ali zato što je ovo veliki projekt. Onaj mali projekt gdje sam ja investirao u splitske mladiće koji su pokrenuli proizvodnju piva i uspjeli su skupiti dovoljno novca, mislim nekih 27-8 tisuća eura im je bilo potrebno i to su skupili za 3 mjeseca ili manje. Ovdje ipak Treba skupiti preko 400 milijuna dolara i kompanija je podijelila u 15 faza i u svakoj fazi 25 milijuna dolara dionica se prodaje. Oni su izdali 400 milijardi dionica, 133 milijarde ići na burzu, a 49% oko 65 milijardi se prodaje u tih 15 faza. Mi smo sada na domak 13. ili 14. faze, i po meni brzo će se završiti ovo grupno investiranje. Kako to izgleda? Investitor dođe sa određenom svotom novca, koji može i smije riskirati, dakle neće dizati kredit ili posuđivati, stavit će u projekt, projekt ima jednu odličnu ideju, treba realizirati projekt, Prođe određeno vrijeme, godina, dvije, tri, pet godina, zavisi od projekta do projekta i naravno projekt uspije i investitor ima veliku vrijednost. Na taj način može prodati svoj udio, a može ostaviti sebi i biti suvlasnik kompanije. Dakle, to je njegova volja. Naša kompanija će ići na svjetsku burzu, i tada vi nećete imati ništa više sa dionicama, sa kompanijom, vi ćete na burzi moći trgovati, kupovati ili prodavati. Trenutno mi radimo sa Skyway Capitalom i mogu se pohvaliti da je Skyway Capital jedna od tri kompanija koja je zadužena za prodaju osnivačkog kapitala, jedina koja je sada 4.8. potpisala novi ugovor sa Skyway matičnom kompanijom, sa gospodinu Junickim, na 10 godina i radit ćemo dalje crowdfunding sa ciljanim projektima. Adresa je registrirana u Londonu, u Engleskoj, a ured je u Moskvi i baš naš suradnik Mihajlo koji često putuje po svijetu je upravo bio tamo prije nekoliko tjedana, tako da nam je poslao sliku i uvjerio se da je da, ta, da Skyway Capital postoji. Jer neki još uvijek možda će napisati na svom blogu da ne postoji, ali evo, mi znamo da postoji, ali sad imamo i sliku našeg suradnika iz Belog manastira koji je bio tamo i rukovo se i sa ovim Kudrašovom koji je direktor Skyway Capitala. Dakle, Skyway Capital svi oni koji budu željeli suradnju i dalje i graditi karijeru, imate, dame i gospodo, 10 godina ako ne zaželite prije toga neku mirovinu. U 12. fazi, kratko ćemo samo o paketima, jer svako ko se registrira ima u svom back office -u. Na 27 jezika je back office preveden. Imamo na hrvatskom jeziku i lako se možete snaći, a osoba koja vam je predstavila ili koja vas je pozvala, registrirala u Skyway Capital, vam uvijek može dati sve informacije što se toga tiče. Inotrans paket nazvan po Inotransajmu u Berlinu. Za 1000 dolara dobijate 45.000 dionica. Još uvijek stoji akcija za sve nove investitore koji u roku 7 dana od registracije kupe jedan ili više paketa, dobijete još 10% bonusa. Ali samo onda ako sve rate, ako uzimate na rate, platite na vrijeme. Dakle to je jako važno da ne kasnite ni jedan dan. Ako drugi put uzmete paket Inotrans, dobit ćete 55.000 dionica, a treći ili više puta 65.000 dionica. To vrijedi znači sve u ovoj fazi. Brzi start paket donosi vam 27.000 dionica i košta 600 dolara, a možete ga platiti dva put po 300 dolara. Ako želite kupiti na ime vašeg djeteta, unuka, nečaka, Imate dva paketa, jedan je 65 dolara mjesečno, je dobijate 26.325 dionica, a drugi je 150 dolara mjesečno, 67.500 dionica. Možete kupiti više paketa, ovo je na maloljetne osobe koje se isto kod vas verificiraju sa osobnom iskaznicom, putovnicom, pasošem ili rodnim listom. Ako želite uložiti nešto više u Skyway imate veće pakete a to su 5000 dolara 300.000 dionica, 10.000 dolara 650.000 dionica, 25.000 dolara 1.675.000 dionica ili 50.000 dolara 3,5 milijuna dionica. Iste te pakete nude vam sistem da platite na 10 mjesečnih rata tada ćete imati samo 5% manje dionica nego da ste platili odjedno. Ako nemate mogućnosti za velike pakete, Skyway od samih početaka je išao tom filozofijom da svakoj domaćici, babuški u Rusiji, omogući kupovinu jednog paketa. Dakle, već za 25 dolara mjesečno možete imati 7750 dionica, ako prve dvije rate platite dvostruko, označite ovo od dvostruko, tada ćete dobiti još 750 dionica. Za senior paket koji košta 10 mjeseci po 50 dolara imate 17.500 i 2.500 bonus dionica. Stabilni je 100 dolara mjesečno, dobijete 40.000, ako ste prve dvije rate platili dvostruko, imate 45.000. I biznis, 200 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 86.000 osnovnog i 10 tisuća za dionice. Mi smo u ranijim fazama imali i još akcije, ali nikad nema dvije akcije. Da ako ste imali jedan e, paket u prošloj fazi, mogli ste ga ponoviti. Trenutno nemamo informaciju, ali možda sljedeći tjedan budu objavili i to. Ja sam pitao direktora SkyVe Capitala u Minsku i on mi je rekao da zašto ne postoji mogućnost da se ponovi i ta akcija. Ta akcija se inače uvijek daje pred kraj faze. Evo i Kristijan je upravo to napisao. Vidi se da radimo u istoj firmi. <laughs> Paketi dionica za kupnju bez rata, dakle od 15 dolara gdje je diskont 17, do 30, 50, 130, do 150 dolara gdje je diskont 80. To znači za 1 dolar dobijete od 17 do 80 dionica. Ovdje možete isto klikom na plus staviti u košaru taj paket i platiti, s time da ovi paketi ne idu na rate. Dakle, kao što sam i na londonsku i tokisku burzu će kompanija izaći van. Dividenda će se isplaćivati 20% od neto prihoda kompanije, nema veze sa burzom. Dakle, ako slučajno i ne bude još na burzi, kompanija postigne dobit 20%, neto dobiti će isplaćivati jednom godišnje na vaš račun. Sada je vrijeme da se projekt implementira. Sjećate se vi koji ste, jako je malo vas u 2016. godini koji ste ušli, jer smo tek tada pred kraj godine počeli, ali onda smo govorili da je sada vrijeme da se prvi Unibike proizvede i da bude u voznom stanju. I 2016. su Unibike dobili dozvolu, pa onda Unibus 2017 a sada je vrijeme za implementaciju odnosno izgradnju ciljanih projekata. Ono što je jako važno da Skyway uvodi svoju kriptovalutu, sada u 11. mjesecu je u planu i ovaj desetogodišnji ugovor sa Skyway Capitalom nam omogućuje da dalje možemo promovirati ciljane projekte jer osnivački kapital kada se isfinancira kompletno svih 15 faza, naravno kompanija neće više prodavati, bit će zatvoren taj dio. Međutim, jedna velika mreža ljudi je ostala tu, koji žele raditi, koji žele i drugima pričati o ovom projektu, kojima se sviđa ovaj projekt, moći će dalje preporučiti, a i sami investirati u ciljane projekte. Sad ću vam objasniti zašto je to važno. Kada ovaj ciljani projekt bude gotov u Emiratima, ja ne znam sa kojim postotkom, ali pretpostavljam oko 15% će Skyway sudjelovati. Dakle, od tog projekta, od prodanih karata će Skyway dobivati 15% dobiti, a 85% oni Arapi u onim njihovim nošnjama koji su investirali. Ako Skyway bude imao više ciljani projekata, a to znači da će imati veću dividendu. U planu je u sljedećih deset godina napraviti nekoliko stotina ciljanih projekata širom svijeta, a to da bude u vlasništvu skyway kao što je onaj u Americi između Las Vegasa i Los Angelesa, koji će vrijediti više stotine milijardi dolara. Dakle, što više ciljanih projekata imamo, investitor koji bude uložio ciljani projekt, 20% će uložiti u Skyway token, a 80% u taj ciljani projekt. I od tog projekta e, predviđa se 3 do 5 mjeseci e, financiranje tih projekata, on odmah ide znači u izgradnju i imate znači dividendu od tog projekta. Ali jako je bitno da će ti projekti odnosno te dionice e, kotirati na kripto burzama. I vi ćete te vaše kriptovalute, odnosno te dionice, moći prodati. Dakle, bit će likvidni i to je isto jedna velika pogodnost. Jer naše osnivački kapital, odnosno dionice, će biti likvidni tek na svjetskim burzama. Ali po meni dobro je dobro imati jedno i druge, sve ovisi o mogućnostima. Svaki onaj koji ima osnivački kapital dionice će dobivati od svih ciljanih projekata dividendu. Da vidimo šta smo izostavili. Evo, uskoro će 21 sat, ja bih imao toliko za večeras. Webinar je snimljen tako da će biti za dan dva na YouTube. Dakle, ako ciljani projekte budu financirane država i veliki investitori, onda će naše dividende ispaštati. Pa SkyVe svaki ugovor potpisuje sa minimum 15% sudjelovanja. Dakle, uvijek ćemo imati jedan dio, ali što više budemo imali mi od naših dogovorim za dugoročno, jer ako se proda projekt, opet kompanija će dobiti nešto ali dugoročno od prodaje karata, to je jedna pasivna zarada koja će biti sljedećih 20, 30, možda 50 godina, je upravo važno da imamo što više ciljanih projekata. Evo, uskoro se vidimo i želim vam i dalje ugodnu večer i želim vam puno uspjeha, sve nove vijesti ćemo objaviti u, na, u našoj Facebook, Facebook grupi. Laku noć.